Poštovani gledatelji i slušatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Danas ćemo se baviti mjesecom u koji smo već ušli, a traje sve do 15. prosinca, a to je mjesec borbe protiv ovisnosti. Sa mnom je danas dr. Igor Salopek, voditelj Integrativnog centra mentalnog zdravlja. Po ne znam koji put želim mu dobrodošlicu. Pa onda po ne znam koji put, hvala lijepa na dobrodošlici i pozdrav naravno svim našim gledateljima i slušateljima. Evo na početku, od 15.11. do 15.12. je upravo taj mjesec borbe protiv ovisnosti i svake godine se u tom razdoblju obilježava. Jesmo li manje ovisni? Ja bih prvo rekao da meni osobno iz mog profesionalnog kuta je mjesec borbe protiv ovisnosti svaki mjesec. Znači nismo. I ne da nismo manje ovisni, nego korona pandemija nas je gurnula još više u pravcu ovisnosti i oni ljudi koji su bili negdje na rubu između ovisnosti i štetne uporabe su upravo u okolnostima korona pandemije, ali ne samo korona pandemije koja je sad valjda već iza nas, nego i ovim drugim okolnostima krize, globalne krize, a onda time globalne neizvjesnosti. Ti ljudi posežu za takvim tvarima ili ne nužno tvarima, nego i nekim ponašanjima u kojima dobiju instant sreću, u kojima dobiju instant micanje patnje i neugode i dobiju instant ugodu. A sve ono što je instant obično dugoročno vodi u nešto loše. Kako prepoznati ovisnika? Ljude koji su, kao prvo, dosta teško, ljude koji su ovisni o različitim psihoaktivnim sredstvima dugo vremena će kompenzirati svoje ponašanje, svoje emocije na kraju krajeva, svoje misli, bit će funkcionalni pogotovo na poslu. Puno prije će ta funkcionalnost patiti u obitelji, u slobodno vrijeme, dok će primjerice na poslu to ipak biti relativno pod kontrolom, no kako ovisnost napreduje, kako napreduju oštećenja organizma, kako napreduju oštećenja psihe, tako nažalost je sve uočljivije da ta osoba ima problem. A ono što je pravi problem, svi oko te osobe će to prepoznati i možda i pokušati reagirati prije nego što pokuša reagirati i prizna sebi da ima problem ona osoba koja je ovisna o nečemu. Kako mi možemo pomoći ovisniku? Možemo biti ljudi, možemo čovjeku reći, naravno kad je trijezan ili kad je bez utjecaja psihoaktivnog sredstva, kada može koliko toliko suvislo razmišljati o sebi, o svom životu, možemo biti ljudi i reći zabrinut sam za tebe. I sada, ovo što se događa nije dobro i želim ti pomoći, idemo zajedno potražiti pomoć. A sada pitanje, jesmo li ljudi? Čini mi se da ipak kod bilo kakvog nasilja i bilo kakvog tuđeg problema mi se pravimo kao da taj problem ne postoji. I to se ja često pitam, koliko smo ljudi, jesmo li manje ljudi nego što smo bili prije 50-ak godina i koliko su se vrijednosti promijenile i koliko smo važni prije svega sami sebi i koliko smo orijentirani prije svega na sebe, a manje na drugog čovjeka. I ako ja nemam neki problem, evo, onda ne moram se na kraju krajeva petljati u tuđe živote, ali ja bih rekao čak i ta jedna lažna i licemjerna pozicija u kojoj danas pod okriljem eto liberalizma i da je sve dopušteno i sve se može, neki ljudi onda ne reagiraju. Neki ljudi se u toj jednoj lažnoj poziciji boje reći na glas. Pa možda i da ne budu osuđeni. Ona politička korektnost, nazovimo je tako. Iz te političke korektnosti hoćemo li reći i konfrontirati nekoga ili ćemo jednostavno sakriti se, okrenuti glavu i reći nije moj problem. Vjerujem da kroz svoju liječničku karijeru ste se dovoljno puta susreli, nažalost, sa različitim pacijentima koji imaju različite ovisnosti. Što biste izdvojili kao, ako mogu to tako reći, najgoru ovisnost? Za tog pojedinca koji je ovisan o konkretno nekoj psihoaktivnoj tvari ili o nekom ponašanju, nemojmo zaboraviti da ovisnost o kocki i klađenju nije ovisnost tipična u kojoj netko uzima nešto na usta, na nos, u venu, a jednako tako je destruktivna kao i svaka druga ovisnost. Dakle, za tog pojedinca njegova ovisnost je apsolutno najteža i potpuno destruktivna. Nemojmo zaboraviti da prvo o čemu su ljudi općenito najviše ovisni. Najviše su ovisni prvo o kofeinu. Ona naravno nije ovisnost takvog tipa o kojoj bi govorili o nekoj destrukciji i da bismo je smatrali, osim u nekim rijetkim stanjima, da ju treba posebno liječiti. Ali krenemo na broj dva. Ono o čemu se također premalo razmišlja ili premalo govori, milion Hrvata puši.
I koliko god bi netko rekao da se radi o nečemu što nije tako teško i ozbiljno, od tih milion ljudi, pola, 50% će umrijeti radi posljedica pušenja. 50% ljudi koji je ovisno o nikotinu će umrijeti zato što prilikom pušenja nikotina uvlači u sebe, u svoja pluća, nešto od 4000 ili sve 4000 spojeva u tom dimu. I milion ljudi u Hrvatskoj zapravo ima taj problem. I onda možemo govoriti naravno dalje o onome što mi u bolnicama imamo prilike, nažalost, svjedočiti svaki dan. Najčešća dijagnoza zbog koje je osoba u Hrvatskoj hospitalizirana na psihijatrijskom odjelu ili u nekoj psihijatrijskoj bolnici je alkoholizam. Dakle, od svih psihijatrijskih smetnji, bolesti, poremećaja, alkoholizam je broj jedan dijagnoza u Hrvatskoj. I ona je teška utoliko što zahvaća toliko velik broj ljudi. Oko 10.000 ljudi u Karlovačkoj županiji ne može kontrolirati konzumaciju alkoholnih pića. I ako dozvolite, ovdje je odmah ta poruka. Postoje sjajni programi i mi u Karlovcu imamo dnevnu bolnicu za alkoholizam i postoje dobri modeli u kojima se može pomoći, u kojima se može izliječiti, u kojima se može pretvoriti svoj život i promijeniti ga u kvalitetu, u konstrukciju, a ne destrukciju. Što se tiče nepušenja, vi ćete sljedeće godine organizirati jednu nepušačku akademiju. Radi se o jednom evropskom projektu o kojem ćete više ispričati u drugom dijelu emisije. Idemo na kratku pauzu. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Spomenula sam ranije, doktor Salopek će nam pojasniti kako to da ste prijavili ovo na europski projekt i kakva je to nepušačka akademija. Tko se može prijaviti? Nepušačka akademija je jedan sasvim inovativan projekt u Hrvatskoj, pa time onda i u Karlovačkoj županiji. Integrativni centar mentalnog zdravlja u suradnji sa Općom bolnicom Karlovac i Karlovačkom županijom. Prijavili smo prije svega razvoj jednog modela škole nepušenja u kojoj ćemo pomoći kroz 5 dana po 2 sata dnevno ljudima koji se žele odviknuti od pušenja, a ne ide im u tome, sa multidisciplinarnim timom ljudi, dakle ljudi koji rade u mentalnom zdravlju, da im pomognemo. Da im pomognemo ne samo prestat pušit, jer jako dobro znamo da svatko može prestat pušit. Problem je naravno ne recidivirat, ne ponovno počet. I želimo osnažiti te ljude, želimo im dati alate, želimo ih gurnuti u toj apstinenciji dovoljno daleko, ne samo da prestanu pušiti, nego da ta njihova apstinencija potraje. A da bi potrajala, nije dovoljno samo apstinirati. Kažemo da se apstinencija ne izdržava, nego održava. A da bi se apstinencija održavala, potrebno je promijeniti sve ono što čovjeka gura natrag u taj recidiv. I krenemo od toga zašto uopće koristimo psihoaktivno sredstvo. Koristimo ga zato što želimo ugodu ili maknuti bol. Maknuti patnju. A patnje je, nažalost, puno previše u vremenu u kojem živimo. Možda je bilo i uvijek, i inače, puno patnje, ali samo mi percipiramo da je sada te patnje puno i svatko normalan, naravno, da želi maknuti patnju. Jedno od načina je korištenje nikotina koje izlučuje u mozgu ogromnu količinu dopamina, hormona ugode u centru za nagradu. Dobro, ja mislim da pušači znaju već ono, idem zapali poslije jela, pa onda zato što se nešto dobro dogodilo ili nešto loše, jel? Uvijek je to nekakav, ne znam kako vi to stručno zovete, izgovor za cigaretu ili kako, jel, mislim, često je to da pušači ono, dobro, sad sam odradio super posao, stigla je, ne znam, božićnica, idem se zapaliti jednu, ili? Pa ja se pitam samo, možemo li mi koristiti neku zdravu strategiju da bismo postigli ugodu. I naravno, kad je nešto navika i kad je nešto ovisnost, onda su to izgovori, jasno. Ali zapravo se radi o tome da mozak traži. Mozak traži stimulaciju. Možemo li mi tu stimulaciju postići na neki drugi način? To je pravo pitanje i to ćemo pokušati otkriti sa onim ljudima koji se jave u našu nepušačku akademiju. Ono što želim reći od 1. siječnja, a jel postoji bolji trenutak od početka nove godine, krenuti s tim grupama, bit će besplatne za 60 Karlovčana, 4 grupe po 15 ljudi. I idemo zapravo s tim ljudima graditi tu priču i pokušati s njima otkriti kako postići ugodu na zdravi način. Po ovome što ste ispričali, čini se da se ovdje radi o svega 10 sati, ako je to 5 dana puta 2 sata, ako sam dobro zapamtila. Moram priznati da se čini jako izazovno da u tih svega nekoliko sati to poluči dobar rezultat, evo, na pušače, odnosno buduće nepušače.
Je, mi smo razmišljali, tipičan program kakvi su u Švicarskoj se baziraju na tim petodnevnim programima i negdje smo pokušali naći sredinu između onoga što je ljudima dohvatljivo. Postoji primjerice dnevna bolnica za odvikavanje od duhana u psihijatrijskoj bolnici Sveti Ivan Jankomir i ona ima svoj program koji traje 3 tjedna. Međutim, njihovo iskustvo je pokazalo da se ljudi ne mogu dozvoliti u ovakvom načinu života toliko dugi period izbivati s posla, izbivati od svojih nekih redovnih obaveza i dosta imaju problem sa uključivanjem pacijenata u takvu dnevnu bolnicu. S druge strane, većina ljudi koja je prestala pušiti, a takvih je oko 3% među ovisnima o pušenju, kad sami prestanu i apstiniraju do kraja života, uspjeli su to s 0 sati, dakle odjednom. Znači, prestat pušiti se zapravo može bez puno pripreme, a negdje računamo da bi to bio otprilike optimalan period od 10 sati da te ljude osnažimo da dovoljno dugo apstiniraju. Ono što očekujemo da ovakav program, jer tako pokazuju evaluacije međunarodne, bi trebao dati oko 50% ljudi koji će apstinirati godinu dana. Dakle, to je naš cilj. Dakle, od pola od onih koji će proći tu školu, oko pola će godinu dana apstinirati. Idemo na još jednu kratku pauzu. Evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana. Puštamo sada Nepušačku akademiju sa strane. Ja, meni je jako žao što nemam dovoljno vremena da bi se bavili samo isključivo ovom temom. Možda budemo imali prilike do sljedeće godine i do početka ove akademije. 2.12. vi imate jednu zanimljivu izložbu u našem Ziliku, upravo koja se tiče ovog mjeseca borbe protiv ovisnosti. O kakvoj izložbi je tu riječ? Pa to je izložba koja, moram priznat, u meni prije svega izaziva jedan ogroman osjećaj ponosa i ogroman osjećaj divljenja prema ljudima koji su članovi klubova liječenih alkoholičara ovdje u Karlovcu. Mi imamo takva 3 kluba i to su ljudi koji svojim životom dokazuju da je moguće izliječiti se, to su ljudi koji pokazuju svojim životom da je moguće drukčije. I oni su jako hrabro odlučili pristati na ideju da se fotografiraju i moram se ovdje zahvaliti Denisu Stošiću koji ih je profesionalno i umjetnički fotografirao i napravio njihove portrete. I to je 12 ljudi i zato smo nazvali tu izložbu 12 lica pobjede, koja će biti otvorena 2.12. u Ziliku i bit će moguće pogledati ju 10 dana u Ziliku, a nakon toga je selimo u Karlovačku bolnicu gdje će biti postavljena također kao podsjetnik i našim pacijentima i njihovim obiteljima i našim djelatnicima da je moguće pobijediti alkoholizam. Nije lako izaći sa svojim licem, sa svojim imenom i priznati drugim ljudima da su to ljudi koji su imali problem, koji su bili bolesni, koji su bili ovisni, ali jednako tako pokazati onda tim ljudima da je moguće drukčije. Ako govorimo o alkoholizmu, što statistika pokazuje? Kada je ta nekakva dob, možda kod muškarca ili kod žene, prekretnica kada se okreću toj ovisnosti i je li to češće kod muškaraca ili kod žena u Hrvatskoj? Naravno, puno je češće kod muškaraca i statistički je to tako, ali kulturološki shvatljivo, zato što muški alkoholizam je prihvatljiv u društvu. Muškarci puno manje skrivaju konzumaciju alkoholnih pića u odnosu na žene. Bez obzira što se te vrijednosti mijenjaju danas, pogotovo među mladim ljudima, i danas mladi ljudi su potpuno jednaki u onim brojevima konzumacije alkoholnih pića, gotovo da cure čak i znaju prednjačiti. Međutim, ipak srednja životna dob, pogotovo starija životna dob, i dalje je negdje kulturološki uvjetovano, ako i postoji problem s alkoholom, da se žene skrivaju i poskriveći i konzumiraju alkoholna pića. Tako da nam se onda i puno manje javljaju u naše programe i statistički onda dobijemo rezultat da je puno više muškaraca ovisnih o alkoholu. Kad su u pitanju dob, životna dob, ono što mene posebno zabrinjava da su mladi Hrvati već niz godina u istraživanju u kojima se kompariramo sa ostatkom Europljana potpuno prvi ili sasvim visoko na tim ljestvicama po konzumaciji alkoholnih pića. Kompariramo ih sa Francuzima, sa Nizozemcima, s Bugarima, s Rumunjima i tu negdje smo u vrhu i nešto očito radimo krivo u ovom društvu kada prednjačimo na takvim ljestvicama. Naši mladi ljudi su iznad prosjeka Europske unije po konzumaciji marihuane, što je opet zabrinjavajuće. Dakle, ako govorimo o prosjeku, marihuana danas postaje kulturološki prihvatljiva među mladim ljudima. Medicinski to nije prihvatljivo, ali kulturološki se to događa. I opet tu negdje prednjačimo iz nekog razloga.
Zašto je to tako, svi se to moramo pitati, a nadam se da će nam sociologija i one znanosti koje se bave ponašanjem općenito u društvu dati odgovore na ta pitanja i da pokušamo to naravno spriječiti. Da pokušamo prije svega osnažiti roditelje da čine otpornijima svoju djecu na adolescenciju u kojoj naravno bura adolescenta nakrene sa različitim eksperimentima, sa postizanjem ugode na brzi način. I ja bih ovdje rekao jednako tako da bilo koje psihoaktivno sredstvo, kada je osoba ovisna o njemu, uzima zato što liječi tim sredstvom nešto drugo. Što vrijedilo bi otkriti, ali ne, gotovo u svim slučajima, u jednoj velikoj većini, to je sredstvo samopomoći. Ta osoba to ne razumije kad to radi, ali zapravo to je sredstvo samopomoći i sredstvo samomedikacije, samolječenja. Evo ne znam podatke kako je u nekim drugim zemljama, znamo da je Nizozemska poznata po legalizaciji trave, odnosno marihuane, na svakom čošku ju možeš legalno nabaviti, iako koliko znam po podacima coffee shopovi njihovi nisu kao takvi legalni, ali nalaze se u jednoj sivoj ekonomiji i ne mogu vlasti ili ne žele ili je to jedna sjajna njihova kompenzacija zabraniti, ali trava kao takva, odnosno marihuana je dopuštena. Imate li, jeste li čuli, jeste li ikad tražili podatke ili tamo situacije sa korištenjem marihuane onda bolje, ali mislim kad je čovjeku nešto na dohvat ruke i ne braniš, onda više nije toliko zanimljivo, pogotovo ako pričamo o mladim ljudima. To je sjajno pitanje i hvala na tome. Ja sam u međuvremenu, kad smo se zadnji puta vidjeli, prošao jednu predivnu edukaciju u Lisabonu, gdje smo 2 tjedna imali prilike učiti od doista vrhunskih stručnjaka na temu ovisnosti i psihijatrije u zajednici, kako portugalski model je prije svega nastao u Portugalu, a nakon toga bivao primijenjen na različite druge zemlje, pa tako i Nizozemsku. Zapravo je Portugal prije Nizozemske krenuo sa modelom dekriminalizacije marihuane. I ono što želim reći, i sad je bila rasprava u Hrvatskom saboru na tu temu, dekriminalizirati marihuanu ne znači podržavati ikoga u konzumaciji, a još manje u proizvodnji ilegalnih psihoaktivnih sredstava. Međutim, ono što je Portugal napravio u svakom slučaju nije te ljude kazneno gonio. Dakle, i dalje čovjek mora platiti kaznu, to je prekršajna prijava i upućuje ga pritom prema mogućem savjetovanju i liječenju. Sličan model je zaživio ili pokušava se zaživjeti negdje u Kanadi, recimo. Češka ima svoj jedan odgovor u kojem ne ide s ovim modelom liječenja i pomoći, ali da, i dalje penalizira određene količine marihuane koje su dopuštene za uporabu, ali samo za tu osobu. Ali ono što želim evo odgovoriti na to pitanje, pokazalo se da sve one zemlje koje su išle u dekriminalizaciju marihuane, da samo početno je došlo do jednog blagog skoka ljudi koji su ovisni o marihuani, a nakon toga se vremenom iznivelirala ta brojka i otprilike se zadržava na onim očekivanim brojkama u odnosu na one zemlje koje nisu dekriminalizirale marihuanu. To naravno nije argument za dekriminalizaciju. Ja imam naravno svoj medicinski stav i medicinski kut gledanja na dekriminalizaciju, ali je to pitanje koje apsolutno zahtijeva odgovore od pravnika, od sociologa, od različitih drugih struka i na kraju krajeva od ljudi koji žive u nekom društvu i koji žele ili ne žele za to društvo nešto napraviti. Što se tiče medicinski gledano marihuane, marihuana kao i svaka druga droga je droga. Konzumacija marihuane je intoksikacija tijela. Dakle, intoksikacija tijela. I marihuana kod 5% ljudi koji konzumiraju marihuanu će razviti ili potaknuti razvoj psihotičnih procesa. Dakle, taj čovjek će živjeti zapravo u jednom svijetu koji je van realiteta i zahtijevati ozbiljno psihijatrijsko liječenje. Ono što je još veći problem, osim ovih 5% koje spominjem, to je apsolutno 100% ljudi koji su ovisni o marihuani imaju takozvani amotivacijski sindrom. Dakle, to su ljudi kojima je u grubo sve ravno. S 25 godina, kada nemaš ambicije u životu, kada ti je potpuno ravna crta i kada ne znaš što bi sam sa sobom, nije dobro za mladog čovjeka. Ja ću sad kao jedna mlada osoba reći da bi baš voljela da mi bude barem u jednom periodu mog života sve ravno, a ne da bude ovoliko stresa. Ali ne u kontekstu konzumacije bilo kakvih opojnih sredstava ili droga. Doktore Salope, hvala vam lijepo na današnjem gostovanju. Hvala Eva i lijepi pozdrav svima.